Uz redovitu skrb o školskim ustanovima u sastavu koje su primjerice i financiranje udžbenika Moja Rijeka ili financiranje rada s djecom s teškoćama u razvoju, grad Rijeka redovito već godinama sufinancirao takozvane šire javne potrebe u gradskom osnovnom školstvu i ulaže u nadstandard u obrazovanju. Prije svega tu je projekt informatike koji se već niz godina provodi u našim osnovnim školama. On je namijenjen učenicima od 1. do 4. razreda i zapravo predstavlja informatičko opismenjavanje. U taj projekt u prosjeku je uključeno 50% učenika nižih razreda riječkih osnovnih škola, a grad će ovu školsku godinu u nju uložiti 307 tisuća kuna. Uz to, grad nizom aktivnosti i mjera ulaže i u darovitost, odnosno poticanje darovitosti, a u osnovnom školstvu je riječ o takozvanim e-učionicama. Obzirom da znamo da je matematika u ovom trenutku zapravo učenicima vrlo često jedan predmet koji predstavlja poteškoće, dakle dodatnim aktivnostima, zanimljivim pristupom, interaktivnim oblikom rada, se zapravo potiče na usvajanju novih kompetencija upravo iz ove domene. Pa programi za likovno nadarene učenike, zatim financiranje prehrane za učenike koji pohađaju Centar za odgoj i obrazovanje, te na kraju, grad sufinancira šire potrebe i u Valdorfskoj školi koji nije osnivač i to u programu euritmije i obrade drva. Uz to, osim što stipendira riječke učenike i studente prema socijalnim te kriterijima darovitosti i odabira deficitarnih zanimanja, grad Rijeka od 2010. godine sudjeluje u akciji Solidarnost za Vukovar. U okviru te akcije kontinuirano zapravo se stipendira 10 studenata iz Vukovara i to sa 800 kuna po studentu kroz 10 mjeseci godišnje. Na kolegiju su predstavljeni rezultati javnog natječaja u projektu Zelena energija u mom domu, u okviru kojega je grad sufinancirao zahvate na obiteljskim kućama, a što se odnose na obnovljive izvore energije. Zaprimljeno je ukupno 20 prijava, od čega ih je 8 ispunilo natječajne uvjete. U kojima 6 podnositelja zahtjeva traži subvenciju za promjenu kotlovskih sustava, jedan podnositelj za ugradnju sunčanih kolektora, a jedan podnositelj za ugradnju kombiniranog sustava koji sastoji od kolektora i od dizalice topline. Ukupna vrijednost zahvata iznosi 302 tisuće kuna, grad će subvencionirati 129 tisuća kuna. S obzirom na činjenicu da nisu do kraja utrošena sredstva predviđena za subvencioniranje tog projekta, grad će uskoro objaviti i novi natječaj na koji se mogu prijaviti vlasnici obiteljskih zdanja u kojima je minimalno 50% površina namijenjeno stanovanju, u kojima su smještene najviše 2 stambene jedinice, ako je riječ o objektu izgrađenom na zasebnoj parceli, te ako njegova ukupna bruto površina ne prelazi 400 četvornih metara.